Evo, pozdrav svima. Još malo se skupljamo, pa još malo za strpljenje, molim. Kako volimo u zadnji čas dolaziti. Kakvo uzbuđenje kad se moramo žuriti, zar ne? U redu, mi ćemo polagano početi, a kako ljudi kaplju, tako ćemo ih primati. Jako mi je drago da se vidimo na ovom predavanju koje je za nas organiziralo Um, tijelo, zdravlje. I cilj ovog predavanja je približiti vam što je točno emocionalna zrelost, reći zašto nam je ona bitna, kako doći do nje i na koji način nam ona može pomoći u životu. Bićemo teoretsko praktični, tako da će biti nekakvih praktičnih primjera koje možete primijeniti u svakodnevnom životu kako bi vježbali svoju emocionalnu zrelost. I probat ćemo ostaviti zadnjih 10 minuta otprilike za nekakva pitanja ako ćete ih imati, pa ako imate pitanja bilježite ih i onda ćete moći na kraju pitati. Moje ime je Ines Jukić, za sve koji ne znaju, i ja ću za danas biti vaš predavač. Za početak ćemo ugasiti neko mikrofon. Okay. Za početak, što god radite, bilo kuhali, bilo peglali, bilo što god radili, molim vas da samo na tren malo stanete, primirite se i zatvorite oči. Kratko ćemo, nećemo dugo, ali samo da malo pustimo ovu hektiku. Znači, što god radili, samo pusti na tren. Zatvori oči i potpuno se primiri. I onda osjeti cijelog sebe. Cijelog sebe. I vidi da li tu ima neke hektike, neke užurbanosti, nekog kaosa. Slatki kaos. Zatim, ako ima, izdahnut ćemo to sve sa 3 izdaha na usta van, a udasi će biti na nos. Radimo to svi zajedno, pa pričekajte. Uskladit ćemo dah i napraviti izdah sada. I zatim osjeti kako sa udahom udišeš potpunu jasnoću. Sa izdahom kroz usta, sve van. Udah, potpuna jasnoća i mir. Izdah, sve van. Udah, potpuna jasnoća i mir. Izdah, sve van. I zatim samo vrati dah na nos. Pusti ga da postane prirodan i samo ga na tren promotri. Primijeti. Ja dišem. Ja udišem. Ja izdišem. Ja udišem. Ja izdišem. Ja sam živ. Sada. I ovdje. I onda napravi još jedan udah na nos, izdah na usta. I nježno otvori oči. Pa sada kada smo malo stresli sa sebe ovu užurbanost, ovu hektiku iz koje smo svi dojurili, možemo krenuti na naše predavanje. Dakle, tema je emocionalna zrelost. Kako ćemo prolaziti kroz predavanje, tako ćemo graditi što je točno emocionalna zrelost. Ali ajmo za početak reći da je emocionalna zrelost biti dobro sa svojim emocijama. Za sad ćemo ostati tu.
Ajmo vidjeti zašto je potrebno biti dobro sa svojim emocijama. Ako nismo dobro sa svojim emocijama, očito se osjećamo loše. Jer nas stalno nešto vuče, stalno smo u nekoj hektici, stalno nas nešto pritišće, bacaka nas na sve strane. Ako nismo dobro sa svojim emocijama, tada ne možemo graditi ni kvalitetne odnose. Tada nećemo znati ni ući u kvalitetne odnose, nećemo znati bivati u kvalitetnim odnosima, nećemo znati izaći kvalitetno iz odnosa. Isto tako, ako nismo dobro sa svojim emocijama, imat ćemo jednu mrenu preko očiju, bit ćemo zaglušeni od tih emocija i način na koji percipiramo svijet će biti iskrivljen. Ne samo to, već ako se stalno borimo sa našim emocijama, tada ćemo zapravo propustiti sve prilike koje nam život iznova i iznova nudi. Obično se kaže da mi stvaramo prilike. Prilike su stalno tu. Stalno, iznova i iznova. Ono što mi stvaramo je vibracija unutar nas da se pošlihtamo potpuno kako bi mogli vidjeti te prilike. To je ono bitno. Iz tog razloga emocionalna zrelost nam je itekako bitna. Daću vam par primjera o ovom što smo sad pričali. Recimo, ako ste jako loše i hodate ulicom i svako kog vidite počnete se derat na njega i prostačite i lupate ih, kako će ljudi reagirati oko vas, na vas? Neće dobro, jel da? Da. Ako idete po toj istoj ulici i tim istim ljudima se smješkate, blago smješkate dok prolazite u svom vlastitom miru, kako će onda reagirati na vas? Puno drugačije. Ako recimo odete na more i uzeli ste si godišnji, jako ste sretni što ste došli na more i pada kiša svih 7 dana. Ako ćete biti jao, jadan ja, pada kiša, sad mi je sve propalo, ništa više nije dobro, ovo je grozno, upropastit ćete se cijeli godišnji. Ako kažete, pada kiša, pa idem vidjeti šta mogu raditi, ovo je baš zanimljivo, gle kako je tu lijepo dok pada kiša, tada ćete pravilno iskoristiti svoj godišnji odmor. Znači, možete vidjeti na koje načine vaše unutarnje emocije mogu oblikovati vaš život. Ne samo to, već ako imate djecu, način na koji se vi nosite sa vašim emocijama radi određeni otisak na vašu djecu. Recimo, dijete nešto razbije. Razbije vašu najdražu vazu. I vi poludite. Počnete vrištat, počnete se derat, pa ti niš koristi, stalno nešto razbijaš, daj malo više pazi. Šta ćete tom djetetu poručiti? Poručit ćete kao prvo da kad je ljut treba reagirati agresijom. Kao drugo, poručit ćete mu da je nesposoban. Poručit ćete mu da je kriv. Krivnja i odgovornost sad nisu tema ovog predavanja, o tome ćemo neki drugi puta, ali krivica nikad ne donese nešto dobro. Djecu je potrebno učiti odgovornosti, a ne govoriti im da su krivi. Znači, način na koji mi se bavimo našim emocijama itekako je bitan. I zato nikad nemojte misliti da kada se bavite sami sa sobom i kada se bavite sa svojim emocijama, jer to je vrlo često, nemam vremena se baviti sa svojim emocijama. Ako mi ne ulažemo u bilo kakav rad na sebi, ako ne ulažemo pažnju u vlastite emocije, tada će se desiti da ono što nudimo svijetu je ne samo blijeda slika kakvi bi mi uistinu mogli biti, već možda čak neka najgora moguća verzija nas samih. I svi oko nas će patiti. Nitko neće biti zadovoljan. Stoga, bilo kakav rad na sebi, bavljenje vlastitim emocijama, nije nimalo sebično, već je zapravo najaltruističnija stvar koju možete napraviti. Stoga si uvijek dajte vrijeme za to. E sada, učili smo da
trebamo imati, to jest znamo iz vlastitog iskustva, ako smo upisivali djecu u školu ili ako se sjećamo kad smo sami išli u školu, da je bilo potrebno zadovoljiti određene socioemocionalnu zrelost da bi se mogli upisati u školu. I kad smo bili mali, nekako nam je bilo objašnjeno da zrelost dolazi sa godinama. Međutim, odrasli smo i vidimo da zrelost ne dolazi s godinama. Iskreno, ako se neko ponaša kao budala, sa starenjem neće postati zreo, postaće samo stara budala. Okay? Tako da godine ne donose zrelost. Zrelost donosi svjesnost. I sad tu je taj trikoviti dio, jer mi u sebi trebamo probuditi svjesnost. Vidjet ćemo kako to, ali ajmo se trenjoš vratiti malo na ovaj opis nekakve obične emocionalne zrelosti. Obično se smatra da smo emocionalno zreli ako znamo kontrolirati svoje emocije i ako znamo primjereno reagirati određenim situacijama. To je vrlo nategnuta istina, jer od kad smo mali, naše emocije potiskuju. Ako dječak plače, šta plačeš pa nisi curica? Ako se osjećate ljuti i krenete razbijati nešto kod dijete, nemoj to raditi, to nije dobro. I zapravo stalno nas društvo usmjerava da postoje dobre emocije koje možemo izraziti, ali ne previše, onako kao umjereno izraziti, tako da je svima ugodno u društvu. I da postoje negativne emocije. To ne može biti dalje od istine. Emocije su emocije. I ono što je najvažnije je znati priznati si bilo koju emociju koju imamo. Emocije ne postoje dobre i loše. Postoje one emocije koje si dopustimo i dopustimo da prođu kroz naše tijelo i kako su prošle tako će i otići, obogaćujući nas na neki način, o tome ćemo isto malo kasnije pričati, ili postoje emocije koje blokiramo. Ako emocije blokiramo, tada se desi jedan grč u tijelu, tada se desi se zapravo da nešto što treba teći poput emocije prestane teći, zaglavi se. A što se desi sa vodom koja prestane teći i negdje se zaglavi? Postane močvara. I onda mi imamo hrpu takvih močvara u tijelu jer od malena nam govore ovo nije dobro. I onda za neku emociju. I onda vi osjetite neku emociju kao dijete i onda se iskontrolirate, tako da budete emocionalno zreli, iskontrolirate, međutim ne propustite ju. Ona ostane negdje i ona ostane zaglavljena, pretvarajući se u jednu, pa baš u jednu močvaru. I tako hodamo sa hrpom močvara od malena, što više prolaze godine, ne dobivamo emocionalnu zrelost, već dobivamo samo te močvare u sebi. I puni močvara hodamo i naravno da smo ljuti na svijet. Naravno da nam je svega dosta. Naravno da smo umorni. Ako želite znati da li imate hrpu takvih emocionalnih močvara u sebi, potrebno je samo pogledati svoje stanje. Ako vam se sve čini teško, to nije zato jer su vanjske stvari teške. Vanjske stvari su neutralne. Uvijek. Uvijek. Međutim, ako mi projiciramo svoju težinu na vanjske stvari, tada će te vanjske stvari biti teške. Ako mi projiciramo lakoću na vanjske stvari, ako ju imamo u sebi, tada će te vanjske stvari biti lagane. Recimo, skroz banalan primjer. Trebate ići kuhat ručak za obitelj. Joj, kak mi se ne da kuhat ručak? Pa šta si, ne mogu nešto sami nabaviti, pojest? Ne da mi se, jednostavno mi se ne da. Ako imate tu težinu kod najobičnijih stvari, znači da imate puno močvara u sebi koje trebate znati propustiti. E sad, kako bi vam slikovito to prikazali, kako je to kada emocije se zaglave, koristit ćemo malo interaktivno kazalište. Uzet ćemo naše dvije ruke, naši strastvenici znaju ovu vježbu, uzet ćemo naše dvije ruke, znači svako od nas, ok. I sad spojit ćemo ih prstima. Naša desna ruka će biti emocija koja želi proći. I emocija ide ovako,
okay? Naša lijeva ruka ćemo biti mi koji dopuštamo da emocija prođe. Ajmo probati. Znači, kad emocija samo jedna želi proći, i prođe, jel da? Znači, jedna i prođe, gotovo, to je to. Ajmo sad vidjeti, znači, ovo je i dalje emocija koja fluidno teče. Ovo smo mi koji se branimo. Mislimo da ta emocija nije dobra da ju imamo. Sramimo se imati tu emociju. Osjećamo nelagodu zbog te emocije. Već same ove riječi koje govorim su mi uzrokovali da mi se šaka lagano stisne. I to je ono što ćemo mi napraviti. Mi ćemo braniti da emocija prođe jer si ne želimo priznati da imamo tu emociju ili ne želimo pokazati drugima da imamo tu emociju. Ajmo probati. Znači, desna ruka fluidno i... Ne ide. Desna ruka fluidno, ne ide. Fluidno i ne ide. Emocije su takve da jednom kad uđu u tijelo, one moraju proći. Ako emocija dođe u tijelo i vi ne date da ona prođe, ona će ostati tu i čekat će svoju priliku. I što je najbolje, kad se emocija jedna zaglavi, vi već imate kao jednu branu u sebi. Jer emocije su stvarno fluidne. Doslovce fluidne i baš moraju teći. Sad vi stvorite tu branu u sebi. Čim stvorite branu, veća je mogućnost da će se neke emocije tu zaglaviti. I tako se pomalo gomilaju i mi imamo hrpu stvari u sebi koja je jedna energija truljenja. I šta se dešava? Postanemo čangrizavi, postanemo... Znate kako kad neki ljudi stare postaju sve čangrizaviji? To je to. O tome se radi. Znači, ne želimo postati kivni na cijeli svijet, želimo propustiti kroz sebe sve što dolazi kako bi svijetu i sebi mogli pružiti najbolje od nas. Vidjet ćemo šta napraviti ako emocija dođe. Kako ju propustiti? Znači, prvo pravilo emocionalne zrelosti bi bilo takozvano PDP pravilo. Ako ga googlate, nećete ga nigdje naći, jer to sam ja upravo izmislila. Tako da, prvo pravilo je PDP. Šta to znači? P, prepozna emociju. D, dopusti emociju. I P, propusti emociju. Ok? PDP pravilo. Ono što moramo shvatiti i sami sebi utisnuti u sebe je da je u redu kad smo ljuti. U redu je ako se osjećamo manje vrijedno. U redu je ako imamo bilo kakav osjećaj srama. U redu je ako imamo bilo kakvu nelagodu. Što god imamo u sebi, u redu je. I onda kad si to dopustimo, onda ćemo taj nelagodan osjećaj, mi toliko potiskujemo naše emocije da više smo otupili na njih. Toliko smo stavili branu od naših emocija da mi više ne znamo ni prepoznat. Jesmo ljuti, jel smo žalosni, jel smo tužni, jel smo depresivni, šta je. Samo znamo da nešto nije u redu. Sa ovim dopuštanjem, kad osjetite tu nekakvu, bilo kakvu nelagodu u sebi, emocionalnu, kad si kažete, ej, u redu je da to osjećam. Sasvim je u redu, ja sam ljudsko biće i ok je da se ovako osjećam. Tada ćete osjetiti navalu toga u sebi i to će se proširiti. I onda šta je važno? Važno je da vidite, da osjetite točno što je to. Znači, dopusti da se to proširi. Nemoj to kočiti. Okay? Nemoj to kočiti, dopusti si. I onda kada si to dopustiš, desit će se da će ta emocija moći ponovno fluidno teći i kako je utekla u nas, tako će i isteći iz nas. Kako bi ovo bilo efektivnije, koristit ćemo određene tehnike koje upotrebljavaju mnogi psiholozi, mnogi oni koji se bave neuroznanostima. A to je da kada imamo bilo kakvu emociju koja nam ne odgovara, ono što nam se stisne je čeljust
i područje oko očiju. Ne je nužno da se namrštimo, iako da i namrštimo se, nego baš zna biti kao jedan spazam oko očnih mišića. Znači, mi ćemo sad probati ovu tehniku i vidjet ćemo šta se dešava kada opustimo te mišiće. Zato ću vas ponovno zamoliti da se udobno smjestite i samo na tren zatvorite oči. Samo na tren zatvori oči. Prisjeti se jedne svoje ljutnje. Koja god ti padne na pamet. Nevažno je. Osjeti tu vibraciju u sebi. Osjeti tu emociju u sebi. I onda ju proširi. Proširi po cijelom sebi. Proširi po cijelom sebi. Odlično. Sada vrlo nježno osjeti svoju čeljust. Opusti ju. Osjeti područje oko očiju. Opusti. Opusti skroz sve mišiće oko očiju. I reci sam sebi, u redu je. U redu je da se ovako osjećam. I napravi udah na nos, izdah na usta. I otvori oči. Ok. Koji je bio efekt na ovu umjetno izazvanu ljutnju? Jeste mogli osjetiti otpuštanje? Možete klimnut glavom ili ne ili da. Da. Ok. Malo ćemo, ponekad je dovoljno samo to. Ponekad je dovoljno reći sam sebi, u redu je da osjećam ovu emociju, opustiti sve mišiće oko očiju i svu čeljust. Ako vam se ljutnja zadržala, znači da niste opustili čeljust do kraja i da niste opustili oči. Jer naša čeljust i naše oči su toliko, taj spazam mišića je ovdje na tim mjestima, da mi mislimo da je to normalno, da je to opušteno. A zapravo nije. Kad baš skroz opustimo čeljust, skroz opustimo oči, možemo osjetiti kako bilo koja emocija koja će doći, će samo proći kroz naš, ništa se neće zaglaviti. Probajte stisnuti čeljust i stisnuti oči. Jel osjećate da sve što će pokušati proći kroz vas će se zaglaviti sigurno? Da, zato jer hoće. Znači, potrebno je doslovce opustiti oči i opustiti čeljust. E sad, neke ljutnje će biti tako snažne, ne mora to samo biti ljutnja, to može biti bilo koja emocija. Mi smo sad uzeli ljutnju kao primjer. Neke ljutnje će biti toliko snažne da ćete vi opuštati, ali će to izgledati kao ali neće ići. Okay? Nekako htjeli bi opustiti, mislili ste da ste opustili, ali niste opustili. U tom slučaju ćemo upotrijebiti još dvije tehnike zajedno sa ovim. Jedna tehnika je aktiviranje nervus vagusa i druga tehnika je fizički dodir kako bi uspjeli otpustiti. Prvo ćemo objasniti koja je tehnika za aktiviranje nervus vagusa. Nervus vagus je živac lutalac u doslovcem prijevodu i on aktivira parasimpatički živčani sustav, onaj koji nas opušta, resetira, obnavlja. To je ono što želimo uključiti kad postanemo ljuti. Kako bi ga uključili, najefektivnije je disati u jogi poznato takozvani ujjayi dah. Za sve vas koji niste u jogi pa ne znate šta to znači ujjayi dah, objasnit ćemo. Dišemo na nos cijelo vrijeme. Međutim, napravimo malu konstrikciju u grlu
Kao da glasnice dolaze blizu. Probajte sljedeće, probajte šaptati. Šapćem, šapćem, šapćem. I onda vidite kako su se glasnice približile dok šapćete. Probajte još koji puta i osjetite kako su se glasnice približile. Ok, tako glasnice trebaju biti blizu kad dišete na nos. Probat ćemo još jednu tehniku objašnjavanja ovog daha. Probat ćete napraviti sljedeće. Znači, izdahnuti se zvukom ha. Okay. Ne prejaki. Više kao da samo zrak to govori. Okay. Sada ćete istu stvar napraviti kroz nos zatvorenih usta. Vjerojatno se na mikrofon ne čuje ovaj ujjayi dah, ali on bi se trebao čuti vrlo nježno, kao da ste pronašli školjku na plaži pa ju prislonili na uho i čujete nježan, nježan šum. Ili ako želite drugo objašnjenje, kao Darth Vader kad je bio beba. Eto, može i tako. Znači, probajte stvoriti nježan šum, prilikom izdaha je lakše, probajte prvo prilikom izdaha, i onda i prilikom udaha. Sa vremenom, malo u početku kako radite prvi puta je zbunjujuće i onak trudite se, stisnuto vam je grlo, ali sa vremenom će vam on postati sve lakši i lakši. Znači, to je jedna stvar koju ćemo upotrijebiti. Upotrijebit ćemo naravno opuštanje čeljusti, opuštanje oko očiju. I zadnja stvar koju ćemo upotrijebiti je da osjetimo gdje je ta emocija u tijelu. I tamo gdje osjetimo da je ta emocija u tijelu, možemo napraviti dvije stvari. Možemo protrljati dlanove i staviti dlan. Ili ako više želimo, možemo se lagano tapkati, lagano, lagano. Kao da govorimo o tom dijelu tijela. Ej, ma sve je u redu, tu sam, možeš proći. Okay? Probat ćemo sad to. Probat ćemo sa jednom drugom emocijom. Ajmo probati sa osjećajem krivnje. Ili ajmo strah. Ajmo, strah je bolje. Uzet ćemo strah. Zatvorit ćemo oči. I osjeti ili se prisjeti jedne situacije kada te je bilo strah. Samo osjeti taj strah. Osjeti taj strah i pojačaj ga i proširi ga po tijelu. I sada osjeti iz kojeg dijela tijela izvire taj strah. Osjeti od kuda je krenuo. Osjeti to vrlo intuitivno, nemoj previše analizirati. Što god osjetiš, dobro je. I zatim kreni disati ovaj dah sa šumom. Ako osjećaš da je emocija posebno teška, možeš raditi udah na nos i izdah na usta. Zatim uzmi dlanove, protrljaj ih i stavi dlanove dok dišeš na ovaj način tamo gdje najviše osjećaš taj strah, od kuda je krenuo. Možeš jedan ili oba dlana i dalje nastavi disati. I sad potpuno opusti čeljust, skroz. Nastavi disati. Nemoj raditi prejak pritisak sa rukama, samo nježno. Nastavi disati. Opusti čeljust skroz. Opusti prostor oko očiju. Skroz opusti prostor oko očiju. Hmm.
i osjećaj kako si kroz ruke u taj dio tijela govoriš, ej, sve je u redu, osjećam te, osjećam te. Možeš proći, samo proći. Priznajem tvoje prisustvo, zahvaljujem ti. Samo prođi. Opusti oči još više. Opusti čeljust još više. Osjeti kako se unutrašnjost trbuha opušta. I zatim uzmi ponovno udah na nos. Izdah na usta. I samo otvori oči. Odlično. Jeste mogli osjetiti da se emocija straha malo smanjila ili da je potpuno nestala? Možete samo ići sa glavama, da ili ne. Sve je u redu. Znači što god je bilo, sve je to u redu. Za svaku tehniku potrebno je malo više ponavljanja. Jer kada prvi put radimo neku tehniku, ona samo napravi lagani otisak u nama. I onda što češće ćete ovo upotrebljavati, to će taj otisak postati dublji i dublji, tako da ćete doći do toga da će doći neka emocija do vas i vi ćete već instinktivno samo opustiti skroz, početi disati taj zvučni dah i samo pustiti da prođe kroz vas. Ovo, to je bilo sve unutar PDP pravila. Prepoznaj, dopusti, propusti. I to su načini kako prepoznat, dopustit, propustit. Međutim, naša emocionalna zrelost zapravo može nastati jedino iz svjesnosti. Svjesnosti i tada možemo vidjeti ono što smo pričali, da ne postoje dobre i loše emocije, već postoje samo zaglavljene emocije i te emocije nam uzimaju našu životnu energiju ili one emocije koje fluidno teku. Te koje fluidno teku nam mogu dati energiju. Čak i ako bile takozvane loše emocije, pogotovo te takozvane loše emocije. Ako ih znamo propustiti, dobit ćemo puno, puno naše energije životne nazad, oplemenjene za neka nova znanja. E sad, dolazimo do našeg drugog pravila. Drugo pravilo je takozvano naočala pravilo. Šta znači naočale pravilo? Pa znači da kad uspijemo prepoznati, dopustiti, propustiti neku emociju, onda se možemo zapitati što je bilo da vidimo ovu situaciju na taj određeni način. Što je zapravo potaknulo tu emociju? I primijetit ćemo da vrlo često mi svijet promatramo iz onog što smo naučili o svijetu i upravo iz onih emocija koje su ostale zablokirane u nama. Ako mi imamo osjećaj manje vrijednosti, zablokiran posvuda u nama, mi ćemo se osjećati u bilo kojoj situaciji nedovoljnima. Šta god nam dođe u životu, mi ćemo misliti da nismo dovoljno dobri za to. Ako se osjećamo kao žrtva, ako se osjećamo da smo napadnuti, ako imamo takve emocije u sebi, mi ćemo u svima vidjeti agresore, u svima ćemo vidjeti napadače. Znači, naše emocije koje nismo probavili tvore jedne naočale kroz koje mi gledamo svijet. Kako bi znali propustiti te naočale, daću vam jednu tehniku koja je čak dosta napredna. Znači, nemojte sad misliti da ako ju ne uspijete izvesti da to je jako loše, ja očito ne vrijedim. Nemojte to misliti. Svaki neuspjeh je korak do uspjeha i to je jako važno znati. Kad doživite neuspjeh, trebate reći super, doživio sam neuspjeh, to znači da sam korak bliže uspjehu. Tako i sa svim ovim praksama. Vrlo velike nesuglasice se često stvaraju u odnosima sa drugim ljudima. I tu nam izlazi hrpa emocija van. Zašto? Zato jer, evo, nađu se dva čovjeka. I sad prvi čovjek ima hrpu neprobavljenih emocija. I sve to čuči u njemu i on je zbog toga nezadovoljan sa samim sobom, sa životom i sa svim oko sebe. Dolazi drugi čovjek. Taj drugi čovjek ima drugačije ili slične emocije zaglavljene i on je nezadovoljan. On je ljut na cijeli svijet.
I naravno te zaglavljene emocije su složile neku sliku kako bi taj svijet trebao izgledati, kako bi se taj svijet trebao ponašati. I oni žive u toj svojoj maloj kutici pravila. I sad sretnu se ta dva čovjeka i njihove kutice pravila su različite. Šta će se desiti? Desit će se osuda, desit će se svađa, desit će se agresija, desit će se nedobar odnos. I upravo zato je važno znati kako preduhitriti da nam neka emocija ne pokvari odnos. Preduhitriti je možemo jedino sa svjesnošću. Jedino da shvatimo što je ta osoba zapravo htjela. E sad, objasnit ćemo cijelu stvar. Složit ćemo se da svi ljudi koji su na planeti Zemlji žele biti sretni. Nema čovjeka koji želi biti nesretan. Čak i ako on sad silno želi biti nesretan, to ga zapravo čini sretnim. Okay? Znači, svi mi želimo biti sretni. Međutim, naučili smo još u djetinjstvu, pa kasnije u društvu, da se sreća postiže na određene načine. Recimo, moja mama kad glumi žrtvu, onda dobije od tate šta je trebala dobiti. Znači, nešto što je htjela postići, to dobije. I to se meni ugravira u pamćenje i onda ja spojim, aha, znači ako ću se ponašati kao žrtva, dobit ću što ću htjeti, bit ću sretna u životu. I onda se mi ponašamo kao žrtve. I onda dođe netko ko, kad se ponašamo kao žrtve, tu je naravno osjećaj manje vrijednosti. Međutim, osjećaj manje vrijednosti se može na različite načine pokazivati. Nekad se osjećaj manje vrijednosti može pokazati na način da sam jako glasan, da sam jako, jako na van i da me svi moraju vidjeti, da me svi moraju čuti, da svi vide koliko sam ja samopouzdan. Znači, to je isto osjećaj manje vrijednosti, kad tako moramo biti kao glavni pijetao u dvorištu. I sad sretnu se dvije takve osobe. I sad ova osoba sa istim osjećajem manje vrijednosti. Ova osoba glumi da je žrtva, ova osoba ima taj efekt pijetla, glavnog pijetla u dvorištu. I šta će se desiti? Taj glavni pijeta u dvorištu će početi osuđivati ovu žrtvu. Joj, gle ovog slabića. I tu će odmah krenuti razne emocije koje će se zaglaviti negdje u nama i koje će trovati i ovu osobu i nas same. Znači, to je nužno preduhitriti ako je ikako moguće. Kako to napraviti? Pa prvo, važno je vidjeti da bilo kakva osuda, bilo koje osobe ili bilo kojeg čina nije nužno vezana uz taj sam čin ili tu osobu. Znači, otprilike, ako je netko razbio moju omiljenu šalicu, nije nužno da se ja naljutim. Ja isto tako mogu reći, ok, sve je u redu. Znači, postoje različite reakcije. Ako vidim neku osobu koju snažno osuđujem, nije nužno da bi ju apsolutno svaki čovjek na svijetu osudio za to što sam ju i ja osudila. Znači, to je prva stvar koju moramo vidjeti. Kad to vidimo, onda možemo uspjet vidjeti koja je zapravo prava namjera te osobe. Jer sve osobe su zapravo tri stvari mogu tražiti sa svojim akcijama. Traže ili ljubav, ili traže vlastitu sreću, to je često povezano to dvoje, ili traže pomoć. Znači, može biti i poziv u pomoć. Nešto od toga te osobe žele. Nema nečeg trećeg, nema nečeg četvrtog. Čak i kada smo agresivni prema nekome, kada tučemo nekog, zapravo se to radi iz vlastite slabosti. Jer ta osoba misli da će ona se zbog toga bolje osjećati na bilo koji način. Što nije točno, naravno. Tako da mi do svoje sreće dolazimo na različite načine i nije za osuđivati sve te avangardne načine na koji dolazimo do naše sreće, već reći, kako zanimljivo. I onda vidjeti šta tu mi možemo napraviti. Stoga, ajmo probati jednu vježbicu. Udobno ćemo se smjestiti. Zatvorit ćemo oči. Ovo je naša zadnja vježbica.
sada, prisjeti se jedne osobe koju si negativno osudila. Znači, prisjeti se jedne osobe koju si negativno osudila, bez srama, samo se sjeti. Koji god događaj ti prvi dođe. Može biti i tipa, joj gle kakve cipela ima ova ženska, pa to je stvarno grozno. Može biti i takva osuda, šta god. Ok, sad, vidi to što si osudila ispred sebe. Vidi tu osobu i vidi to što si osudila. I sada se pitaj, da li je moja osuda nužno vezana uz ovaj čin koji sam osudila i ovu osobu? Da li bi baš svaka osoba na svijetu osudila ovu osobu kao što sam ju ja osudila? Ako zapnete, pitajte se što bi napravio Isus Krist ili Buda. Da li bi apsolutno svi ljudi koji su ikad živjeli i ikad će živjeti osudili ovu osobu? Jednom kad dođete do odgovora ne, nije nužna ova osuda, moglo bi se teoretski drugačije reagirati, tada ponovno promotrite tu osobu i taj čin koji ste osudili, gledajući da sada vaša osuda nije jedini izbor kako možete reagirati. I onda gledajte to kao da gledate neki film na televiziji. I recite si, zanimljivo. Da vidim što je ta osoba zapravo tražila sa tom svojom akcijom. I probajte vidjeti da li je ta osoba tražila ljubav, da li je jednostavno tražila svoju sreću, ili to bio njezin avangardni poziv u pomoć. Može biti mješavina, svo troje. I zatim, kad ste to vidjeli, kad ste to pronašli, vidite kako sad gledate na tu osobu. Vidite da li osjećate olakšanje. I zatim napravite udah na nos, izdah na usta. I otvorite oči. Ok, jeste uspjeli doći do olakšanja? Jeste uspjeli vidjeti šta je ta osoba htjela? Hoćete napisati na chat. Je li htjela ljubav? Je li htjela pomoć? Je li tražila sreću na svoj način? Što je to točno bilo? Ljubav. Da, sreću. Sreću. Sreću, pažnju. Pažnja je ljubav, Mirjana, pažnja je ljubav. Pažnjom se hranimo kad nismo pronašli ljubav u sebi i onda mislimo da nam treba druga pažnja da će nahraniti tu rupu koju imamo u sebi. A ta rupa koju imamo u sebi može nahraniti samo ljubav prema samom sebi. Sreća, poziv u pomoć, ljubav i prihvaćanje, da. I onda kad vidite da ta osoba je zapravo pa kao kad mala beba plače. Nećete se ljutiti na malu bebu kad plaće. Ona to radi zato jer očito nešto treba. Jednostavno, nećete više moći zamjerati toj osobi i tu neće biti, tu će komunikacijski kanal se pročistiti. Jer vi više nećete napadati tu osobu, vi nećete osuđivati tu osobu. A sjetite se da svaki put kad napadnete neku osobu ili osuđujete neku osobu, vi zapravo nju još više pritišćete u njezino blato. Na ovaj način, kad dođete potpuno čisti, tada joj dajete priliku da se sama izvuče iz tog svog blata u kojem je. Kada na ovaj način znamo raditi sa svojim emocijama, kada si, sjetimo se, prvo pravilo je PDP, znači primijeti, dopusti, to jest prepoznaj, dopusti i propusti,
U tim slučajevima, kada ćemo znati na taj način sa našim emocijama, sve emocije će samo prolaziti kroz nas i svaka emocija nakon nekog vremena, kad postanemo dovoljno propusni, će ostaviti određeno znanje u nama. To znanje će podići našu svjesnost na još veći nivo, jer sve emocije koje mi imamo su samo alat za veću svjesnost. Emocije nisu nešto što imamo slučajno. Ništa u ovom životu nije slučajno, ništa na ovoj planeti, u prirodi nije slučajno. Sve je sa ciljem, tako i naše emocije. Emocije su tu da kada mi shvatimo kako sa njima, kako se nositi sa njima, tada će nas početi oplemenjivati. Sve ove prakse koje smo danas radili će vam pomoći da upravo iz emocija izvučete svoje gorivo. Što je gorivo? Gorivo je doslovce vaša oslobođena životna energija koja više nije vezana na neriješene ljutnje, neriješene krivnje, neriješene sramove, neriješene strahove. Kad vam je sva slobodna energija vani na tim blokadama, tada nemamo snage manifestirati svoj život i sve što radimo nam je jako, jako teško. Kada oslobodimo tu energiju, doći ćemo do toga da ćemo imati određenu lakoću, da ćemo stvari raditi sa određenom lakoćom i da ćemo moći svjesno usmjeriti našu slobodnu energiju koju sad, hvala Bogu, imamo i svjesno graditi svoj život. To je ono što je zapravo emocionalna zrelost. Kada emocije znamo pretvoriti u to da postanemo super junak svoje priče. Jer mi jesmo junaci svoje priče i mi na nesvjesni način čak to i znamo i ponašamo se kao da smo glavni lik u svojoj priči. Međutim, ono što zaboravljamo je da je i svaka druga osoba isto tako glavni lik u svojoj priči. Druge osobe nisu naši sporedni likovi u našoj priči, već su jednako glavni junaci u svojim pričama i na taj način se treba odnositi sa njima. I tu ćemo dobiti još više goriva, još više slobodne energije, jer poštujući tuđu slobodu, tuđu osobnu moć, mi ćemo dobiti još više vlastite osobne moći. Eto, nadam se da vam je ovo bilo korisno. Imamo još 10 minuta koje sam ciljano ostavila za bilo kakva pitanja. Pa ako imate bilo kakva pitanja, možete se ili uključiti mikrofonom ili možete napisati na chat pa ćemo odgovoriti. Bilo kakva nedoumica, nešto što vam nije bilo jasno, možda nekakav životni primjer, što god vas interesira. To je to? Sve vam je jasno? Odlično. Iskoristit ću ovo, imamo sad još pitanje. Kako probaviti... Samo tren, evo, pročitat ćemo prvo od Žane pitanje. Kako probaviti kad nečije traženje ugrožava nas? Tipa kolega na poslu traži i nalazi svoju sreću tako što grbavi, a onda ja dobijem raditi njegov posao i on je s tim srećan, ali meni to nije okej. Okej, Žana, ovako. Taj tvoj kolega ti daje jedan veliki poklon zapravo. Svi tiranini koje mi imamo u našim životima, sjetimo se, ništa nije slučajno. I ponekad su nam potrebni malo grublji uvjeti da bi se mogli izbrusiti u dijamant. I to je ono što tebi tvoj kolega daje. Daje ti te malo grublje uvjete da bi se mogla izbrusiti u dijamant. Očito ovdje ti daje priliku da se naučiš reći ne, da postaviš neke granice, možda da promijeniš posao. Znači, može biti razna učenja, ali nešto te uči. I ako neko radi neku agresiju na tebe, ti možeš reagirati sa agresijom, što nikad nije dobro jer tu se onda dva ega svađaju i to nema smisla. Možeš pustiti da se agresija vrši na tebi, ni to nije dobro jer poručuješ sam sebi, ja sam mali i bezvrijedan i svi me mogu tlačiti. Ili možeš sa smješkom reći ne,
ova agresija mene neće dotaknuti. Tako da nađi, ne mogu sad reći točno koje je učenje jer to je učenje za tebe, ali nađi koje učenje ti nudi. To će biti vrlo, vrlo vrijedno. Ok, kažeš da nisam ok s tim, iako vidim da on traži tako svoju sreću. Gle, on traži tako svoju sreću, on ima na to pravo, ali ti imaš pravo reći ne, ne možeš to prakticirati na meni. Znači, to upotrijebi. Sonja nam pita da li će biti radionica buđenja boginja. Da, ako ćete htjeti malo dublje zaroniti u osobnu moć, a ako ćete htjeti malo dublje naučiti prihvaćati svoje emocije i dopusti da te emocije, kad mi prihvatimo sve emocije, i dobre i loše, pod navodnicima, naravno i dobre i loše, jer stvarno ne postoje dobre i loše, kad ih naučimo sve prihvatiti i kad ih pustimo da prođu kroz nas, tada cijeli život dobije bolji okus. Jer zapravo sve emocije, ajmo reći, imamo dobre emocije desno, lijevo loše emocije. I one dolaze iz iste cijevi. I vi ne možete zatvoriti samo desno ili lijevo. Vi se zatvarate za sve. Ako se zatvarate za bol, vi se djelomično zatvarate i za radost. I onda kad se naučimo propuštati sve te emocije i kad si dopustimo i kad iz tih, mi kažemo u Supernaturalsu, kad iz kakica napravimo šljokice. Znači, kad iz kakica napravimo šljokice i kad te emocije nas oplemene, tada ćemo si dopustiti, tada ćemo potpuno odvrnuti ventil i radost i sreću ćemo moći puno, puno dublje izražavati i puno, puno dublje osjećati. Dakle, ako želite na taj način upoznati emocije, ako želite raditi na svojoj osobnoj moći i na buđenju boginje u sebi, da, imamo intenziv jednomjesečni koji počinje 27.7., ali do 1.7. su samo 30% jeftinije uplate, pa požurite onda. Eto. Da vidimo da li ima još pitanja. Kaže Marijana, šta kada znamo da je određena emocija prema osobi samo stvar našeg trenutnog nezadovoljstva u životu, a ne da je direktno vezana za osobu, ali toliko je snažna da djeluje da je stvar te osobe. Da li znači da ipak postoji neka emocija u vezi osobe koju treba riješiti? Pa mislim, gle, prvo, ta osoba nije ništa kriva. Mi svijet promatramo kroz svoje naočale i lijepimo, pokušavamo od sebe sakriti stvari koje ne želimo vidjeti u nama. Silno to pokušavamo sakriti jer želimo imati jednu sliku o sebi da smo mi super u našim očima. I onda sve to pokušavamo sakriti, međutim to je nemoguće sakriti. Zašto? Zato jer sve ono što potiskujemo, sve ono što skrivamo, nama život pokazuje u drugima. I onda sve ono što vidimo u drugima je zapravo, gle kako ova nikad ne dolazi na vrijeme. Pa to je strašno. Mi uvijek dolazimo na vrijeme. To nimalo nije moje ogledalo. Je. Zato jer si ti opsjednut sa tim da dolaziš na vrijeme. Imaš jedan grč u vezi dolaženja na vrijeme. I onda gledaš kako ovi tu besposličari koji ne dolaze na vrijeme mogu dobiti istu količinu pažnje i mogu dobiti sve povlastice koje ja dobivam koji uvijek dolazim na vrijeme. Znači imaš tu neriješene energije. Tako da, za što se tiče osobe, osoba sama po sebi nije važna. Možeš napraviti ovu vježbu koju smo sada radili, tek toliko da to raščistiš, da vidiš da li je ta osoba, šta ta osoba zapravo traži trenutno u životu. I onda možeš napraviti vježbice sa emocijama koje smo radili na početku. Znači, protrljati dlanove, staviti dlan tamo gdje osjećaš, opustiti čeljust, opustiti do oči, udah, izdah na nos, udah na nos, izdah na usta i pusti da se to sve otpusti. Znači, ovo vrijedi, ove tehnike koje smo sad isprobale vrijede za apsolutno sve emocije. Ok, kako postaviti granicu sa roditeljem koji konstantno traži pažnju ili ljubav? Postaviti granicu sa roditeljem. Da, sa roditeljem smo energetski povezani na jedan poseban način. I tu je ono što ti trebaš odlučiti gdje ćeš staviti granicu. Kao prvo, ti trebaš raščistiti sve stvari koje imaš sa tim roditeljem. Ako se osjećaš dužna tom roditelju bilo što, ili ako mu zamjeraš bilo što, ti nećeš moći postaviti granice.
moći ćeš postaviti granice i to ćeš postaviti potpuno prirodno kad osjetiš da je i on, baš kao i ti, svjetlosno biće u igri života koji igra ovu igru na svoj poseban način. I to je to. I potpuno si zahvalna tom roditelju na sve lekcije koje ti je dao. Kad kažem zahvalni svom roditelju na svim lekcijama koje su vam dali, ne mislim na svim akcijama koje su napravili. Možda su vas roditelji tukli. Ne morate biti zahvalni na tome što su vas roditelji tukli. Nego trebate biti zahvalni na lekcijama koje ste iz toga dobili. Ako ste ih dobili. Ako niste, onda radite na tome da ih dobijete. I kada dođu te lekcije, postavljanje granica će teći potpuno, potpuno prirodno. Imamo još pitanja. Kaže, kako se nositi sa situacijom kada saznamo da nam je draga osoba na umoru? Kako razumjeti to? Ne ostati u tugama i ljutnjama dugo. Pa Jovana ovako, evo, moja mama je već pa zadnje 2 godine jako teško bolesna i stalno mislimo da će svaki čas umrijeti. Tako da, evo, mogu ti iz osobnog iskustva reći. Ljudi se boje smrti. I to je nešto, što nam je stavljeno u nas čim smo se rodili, da se bojimo smrti. I to je nešto što ovo društvo podržava. Smrt, novac, seksualna energija, to su sve nekakve tamne energije koje baš ne zadiramo previše. I upravo zato mi smrt gledamo kao nešto strašno. Međutim, ovo sad ne može se prenijeti riječima, jer prenijeti riječima ovako nekakvo znanje jednostavno će samo preći preko tebe. Znači, kroz razne prakse koje radimo, e sad ne znam da li si možda na nekoj našoj edukaciji ili na nekoj našoj školi, ako nisi, preporučam da se pridružiš, sve prakse koje tamo radimo ti donose spoznaju da smrt je samo jedan portal za dalje. I ovo sad zvuči ofucano i to ste čuli 1000 puta. Međutim, kad to uistinu spoznate sa sobom, tada nećete imati ljutnju, nećete imati tugu. Osjećat ćete povremeno tugu i to je normalno, to samo propustite. Međutim, neće biti ona zablokirana tuga. Već ćete upravo u tim trenucima svom roditelju dati najviše i najbolje što ste trenutno spremni dati i na taj način mu olakšati prelazak. Jer pazite, kad je osoba na umoru, vrlo je važno imati okolinu koja je podržavajuća. Ako imamo osobu na umoru i oko nje su ljudi koji ne žele da ta osoba ode, to će na neki način otežati duši prelazak. I jako je važno da kad dođe trenutak smrti, kažete svojoj mami ili svom tati, u redu je, možeš otići, mi ćemo biti dobro, sve je u redu. To je jako važno, jer će tada osoba moći preći na lakši način. Na ovaj način, kad ste vi u grču oko osobe, pazite, osoba koja umire, nije joj lagano. To je jedna promjena vibracije, vrlo stresna može biti, vrlo teška i osoba je vrlo često u strahu. Ali ne samo to, osoba je jako otvorena, jako perceptivna i osjeća vibracije više nego što ih osjeća osoba koja nije na umoru. U tom slučaju ona će itekako osjetiti sve stvari oko sebe, sve vibracije oko sebe. I onda ako ste vi u grču i jao, meni će tata ili mama umrijeti, to je strašno, to je grozno, pa ste ljuti na njih, pa ste žalosni, pa svašta se tu nešto miješa, pa ste bespomoćni. Oni će osjetiti tu vibraciju i njima ćete otežati to stanje tada. Nemojte to raditi. Znači, radi, Jovana, ako nisi ni na jednoj edukaciji sa nama, ako jesi na nekim edukacijama, onda imaš tehnike, znaš. Ako nisi, onda radi ovu sa tehniku koju sam pokazala sa početka predavanja, gdje potrljaš ruke, staviš, opuštaš i priznaješ si da je dobra ta emocija, dišeš taj dah sa šumom i samo puštaš da ide kroz tebe. Jer da, bit ćeš tužna, ali nemoj dopustiti da se ta tuga zaglavi u tebi. I isto tako, riješit bilo kakve zaostale stvari, ljutnje, zamjeranja, bilo što imaš sa svojim roditeljima, to riješiti, to je sa roditeljem koji je na umoru. Jer ako mi roditelju nešto zamjeramo, onda i ta smrt će proći malo teže. Biće, sad umire, sad me ostavlja, opet će tu biti neka energija koja neće biti dobra ni za tebe,
a ni za tu osobu koja je na umru. Eto, nadam se da sam ti pomogla. Evo, odgovorit ćemo na još samo jedno pitanje, jer tu i sad ima hrpa, a mi smo gotovi zapravo po našoj satnici. Odgovorit ćemo na još ovo tehničko pitanje. Kaže nam ovako, ja imam tehničko pitanje za meditaciju. Kada sjednem da meditiram, trebamo disati iz stomaka i imati Ganesha Belly. Ali kada tako dišem, ne mogu sjediti ravne kičme, krivim se ka naprijed. I dok meditiram, dosta mi se steže grlo. Da li negdje griješim? Ovako, nema toga što vi trebate kad meditirate. Znači, kad sjednete, trebanje ostavite negdje vani. Ok? Sjednete u meditaciju, bilo bi dobro da imate ravnu kralježnicu. Bolje ćete se osjećati dok ju imate. Ganesha Belly znači da je trbuh opušten. Ne znači da vi dišete samo trbušno. Okay? Znači, trbuh mi je opušten, ja sam sva sam opuštena. Prvo kad sjedneš u meditaciju, kreni čekirat, tako zvani, svoje tijelo od provjeravat, hrvatska riječ, ja sam se sjetila. Znači, kreni provjeravat od nogu prema gore. Osjeti noge, opusti ih, osjeti zdjelicu, opusti, osjeti trbuh, opusti, donja leđa, opusti, solarni pleksus, srednja leđa, prsa, gornja leđa, ramena, ruke, vrat, čeljust, usta i oko očiju. To nam je jako bitno. I onda kad opustiš to sve, samo kreni disat prirodno. Nemoj se zamarat, jer bilo kakva, ako nije baš u meditaciji neka određena tehnika nekog daha koji trebaš primijeniti, ali kada smo u meditaciji, dah postaje prirodan i vrlo često ljudi misle da će u meditaciji dah postati dubok, velik. Ne. Polagano kako smo u meditaciji, taj dah postaje sve neprimjetniji i neprimjetniji i neprimjetniji. Jer naš džuro, naš ego, polagano se gasi i taj dah postaje sve tiši. Stezanje grla, bi ja rekla, je od te nelagode koju imaš jer se trudiš disati, ili može biti druga opcija. Druga opcija je da imaš nešto u grlu zablokirano. Ponovno, ako imaš u grlu nešto zablokirano, protrljaj dlanove, stavi, osjeti i možeš čak leći tako. I onda samo pitaj taj dio, šta se tu nalazi, šta mi želiš pokazati? I onda ćeš vidjeti šta je tu zapravo. Je li samo neki grč ili neka emocija i onda ćeš vidjeti kako dalje sa tim. Eto, dragi ljudi, hvala vam puno na pažnji, hvala vam puno na silnim porukama. Na ova pitanja imat ćemo sigurno priliku, imat ćemo uskoro i neke satsange, tako da ćete moći i tamo pitati. Hvala još jednom divnoj ekipi iz Um Tijelo Zdravlje koji se stvarno trude iz srca napraviti ovaj svijet boljim mjestom. Hvala vam na ovoj prilici za ovo predavanje. Prakticirajte ove tehnike. Snimka će biti dostupna bez brige. Grlim vas sve i sjajite svojim autentičnim, najsjajnijim sjajem i ne dopustite da ga išta potisne. Use. Bok.